stranu, vi svi o tome pisali, ali se nisu znali glavni, glavni detalji kako je gotovo došlo da mene država deložira iz moga objekta koje sam ja izgradio, financirao, opremio. Deložirali su na temelju lažnih iskonstruiranih dokaza za koje imam ovdje nazorive dokaze. Ovako ću vam reći za početak, da li je vas, ja sam to sad uvijek. U mom slučaju, u ovom slučaju, desila se instrumentalizacija sustava pravosuđa od Vlade Republike Hrvatske na čelu sa Vladimirom Šeksom. Kao izvršitelja te instrumentalizacije, na ondašnje gradonačelnika Slavonskog Broda Mate Vukovića i njegovog tima. On je instrumentalizirao skupa sa Šeksom državnu odvjetnicu Republike Hrvatske i Vrhovni sud Republike. Ovo što sam sad vama rekao, ovo što vama kažem, sve sam, u svemu tome, nema tajni izvještena, izvijestio sam prije godine, 12 godina i pol, državno odvjetničko, ministarstvo pravosuđe, Vlade Republike Hrvatske, predsjednika Vlade Republike Hrvatske, predsjednicu države. Odmah ću reći, jedino je ured predsjednice države i njezina administracija reagirala promptno. Rekli su u svojim zakonskim okvirima, oni se drže ono ustavno od svoga prava, poslali su sve državno odvjetništvo, imam tu papire sve da mi pokazuje, i državno odvjetništvo i ministarstvo pravosuđa. I od jednih i od drugih odgovor je bio puš, čisti puš. Ovaj kaže državno odvjetništvo, ovo je zastareno, a ovaj kaže mi nismo odgovori za pravosuđa, za rad suda. S te strane. Drugo, ono što nismo znali davno, gdje nismo o tome pisali, što nismo znali, to je da je 2005. 2003. 2000. godine još Ustavni sud donosio presude, donosio odluke presude, jednom su slavili, jednom nisu, tamo to. Ali je 1997. evo ugovora, ovo je interesantno, je da, ondašnji gradonačelnik Mato Vukelić, to sam dobio neke druge prije ugovora, prepisao taj lokal na korištenje, moj lokal je prepisao na korištenje ovaj, Teniske akademije Marsonija, čiji je vlasnik Ivo Sinac. Vlasnik je Ivo Sinac. Evo, papir, nema nikakve laži, nema ništa. Vođen sudski postupak bio u tisku, ja sam iz tiska to saznao, kako je završio vezano na umu. Ja sam podnio prijavu 2000. godine. Protiv. Evo je ovdje prihvaćeno u državnom odvjetništvu. Protiv Mate Vukelića, Ivana Borasa, Mato Vukelić našla, Ivan Boras, onda je zavod za platni promet. Govorim vam zato što sam se posjećao, ne zašto. Mladen Poštenjak, djelatnik državnog odvjetništva, građanin koji je tamo radio, Andrija Laboš, državni odvjetništvo, Krunoslav Orlić, onda je bio predsjednik Vrhovnog suda, nepoznati politički mentor, onda nisam znao, sad znam da je to Vladimir Šeks. Sve sam opisao i napisao. Ima, znači da su govorili, nije to isto. Neću vam reći, nije sad kada nakon, nije za lijepe uši, ali tako je to. Što se tiče one države, kada je to počelo, propalo, oni su jednostavno vladali sa onako kako sam se jedan nadal. Krivo tvorili su tehnički dnevnik i sebe prikazali, evo papira ovdje, prikazali sebe kao investitora i zgraditelja sve živi. I Matu i ovoga sekretarijata za pravne poslove Davo Vukovića prisilili, čovjek je izjavio, pročitat ćemo ovako, prisilili da potpiše legalizaciju. A on je prije toga, meni dao građevinsku dozvolu, ja sam izgradio sve na mene. Nakon toga, čovjek je dao otkaz, otišao raditi na drugo mjesto. I došao je, nedavno je rekao Mile, ja sam se bojao, da ćeš ti reagirati na kako si, kako to sad neću reći, no mi je kako je to bilo. Pa evo sad sam ti donio, sve su mi prisilili da radim i tako.
Dobro. Svi čove dobro. Ja sam se nadao da sam došao iz rata. Dobro je država. Gospodo, vi ste mlađi svijet. Mi smo oslobodili domovi. A državu nismo dobili. Dobili smo u jednom segmentu. Ali u segmentu prava, pravda i prava. To ne postoji. To ne postoji. Nešto, minut traja počitam. Minut. Izjava Drage Vukovića. Potpisana sa svim svojim sa svim svojim, jer sam sve živo je napisao o sebi. Rekujem da ja Drago Vukovića iz Slavonskog Broda. Čovjek je Đakovčan, ali sad živi u Brodu. Varajska je tamo izjavljen da sam 90. godina u susretu, 90. godina u susretu sa gospodinom Vladimirom Šeksom. Znaju se. Znali su se. Tamo. Razgovarao o problemu gospodina Mile Župana vezan za objekt restoran Klasi u Slavonskom Brodu u vezi rješavanja odštete uloženih sredstava pri izgradnji. Dobio odgovor od gospodina Šeksa. Da je on sredio da od isplate nema ništa, te da će gospodin Župan ostati bez sredstava i restorana. Do razgovora je došlo da sam smatrao da gospodin Šeks ima uvidom mogućnost slučaja, mogućnost rješenja slučaja, što je on i učinio, ono izgleda štetu Mile Župana. To je rekao čovjek koji je spreman na sudu, to potvrdio.